U prethodnom videu govorio sam vam o tome kako se stvaraju iskustva na retreat seminarima, u ovom slučaju iskustvo slobode. Treći cilj svakog retreat seminara je praktična primjena znanja u svakodnevnici. Dakle, nećemo se zaustaviti samo na teoriji slobode, na tome što je ona, kako je, kako bi to trebalo izgledati. Čak se nećemo zaustaviti samo na važnim, ali ipak trenutnim iskustvima slobode koje ćete imati u svojoj vlastitoj svijesti. To su sve važne stvari i bez njih primjena ne bi bila moguća. Ali upravo tu, na tom mjestu, nalazi se glavna svrha i smisao retreat seminara. Praktična primjena. On vas mora osposobiti za primjenu znanja u praksi i mora vas pripremiti za povratak kući u svakodnevnu situaciju. Zbog toga ćemo na retreat seminarima analizirati primjere. Uz vas tamo će biti i drugi ljudi sa konkretnim situacijama. Pomoći ću vam da zajedno nađemo rješenja i viziju onoga što nas očekuje. Vaša namjera je jasna. Želite izaći iz obrazaca, nadvladati ograničenja i živjeti život u punini slobode. Kako to učiniti na razini svojih misli? Kako to učiniti na razini svojih osjećaja? Kako živjeti slobodu u ljubavi i odnosima? Kako ju živjeti u profesionalnom životu i brizi za egzistenciju? Kako slobodu prenijeti svojoj djeci? Ili, što se toga tiče, kako primijeniti načela stvaranja slobode u praktično bilo kom području života koje će vama tada biti važno. Želim vam pokazati da je sloboda vaše urođeno pravo kao ljudskih bića. Nitko vam tu slobodu ne smije oduzeti. Nitko vam ju ni ne može oduzeti bez vaše privole. Sloboda se stvara, ona raste i živi se prije svega unutra, na razini vaše vlastite svijesti. Ako ju tamo stvorite, sloboda će gotovo spontano izaći van i obojiti sve aspekte vašega života. Stvaralaštvo, sreća, uspjeh, pa čak i zdravlje, sve to počiva na slobodi vašega postojanja. Nemojte propustiti živjeti slobodno. Dozvolite mi da vas još jednom pozovem na retreat seminar Sloboda. Odvojite 3 dana, jedan vikend, od petka navečer do nedjelje i krenite u oslobađanje svog života od nametnutih ograničenja. Steći ćete jasno i sažeto razumijevanje slobode, doživjet ćete praktično iskustvo slobode i naučit ćete kako to primijeniti u svakodnevnom životu i doista postati slobodno. Otiđite na moje stranice, pronađite sve potrebne informacije i prijavite se za retreat seminar Sloboda.